Čvrsto se nadam da smo doslovce okušali kako je važno ne izgubiti povjerenje, već ustrajati u povjerenju u Oca, ali i u pravilnom načinu života. Znate nadalje, dragi svi prijatelji, da bismo trebali sinoć i danas slaviti drugo zasjedanje plenarno naše prve sinode o načinu života i rada naše mjesne crkve, ali je to onemogućeno zbog ove pandemije. Toliko više molimo, braćo i sestre, da Sveti Duh vodi našu dragu Beogradsku nadbiskupiju. Znamo nadalje da je danas već subota 4. korizmenog tjedna ili uočnica 5. ili gluhe korizmene nedelje. To znači da će od sada dalje naš pogled biti usmjeren na Isusa Krista koji, i to je važno, svjesno i dragovoljno preuzima najdramatičniju misiju poslanja u čitavoj povijesti da nas spasi svojom mukom, smrću i uskrsnućem. Neponovljivi, jedinstveni događaj u čitavoj povijesti, u čitavom kozmosu. Potpuno je slobodan i zato tako miran. Sveto pismo ga uspoređuje krotkim jagancom. Takvom mirnoćom, to je slobodom i odgovornošću, trebamo i mi živjeti sada i ovdje. Nije lako, znamo. Evo zašto ćemo danas pjevati u psalmu: Gospodine Bože moj, tebi se utječem. Ne daj Bože da bi tko među nama izgubio nadu. Zato sada ponajprije priznajmo grijehe, molimo Gospodina da nas oslobodi svakoga straha i nepovjerenja i da nam dadne novu snagu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, preveliki grijeh,
Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Pomolimo se. Milosrdni Bože, Ti sam upravljaj našim srcem, jer se Tebi bez Tebe ne možemo svidjeti. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Jeremije. Gospodin mi objavi, te znam. Tada mi ti, Gospodine, razotkri njihove spletke. A ja bijah kao jagnje krotko, što ga vode na klanje, i ne slutih da protiv mene snuju pakosne naume. Uništimo drvo još snažno, iskorijenimo ga iz zemlje živih, da mu se ime nikad više ne spominje. A ti, Gospodine, nad vojskama, suče pravedni, koji ispituješ srca i bubrege, daj da vidim kako se njima osvećuješ, jer tebi povjerih parnicu svoju. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodine Bože moj, tebi se utječem. Gospodine Bože moj, tebi se utječem. Gospodine Bože moj, tebi se utječem, od svih progonitelja spasi me, oslobodi, da mi dušu ne zgrabe kao lav, što razdire, a nema tko da izbavi. Gospodine Bože moj, tebi se utječem. Gospodine, dosudi mi pravo po pravdi mojoj i po nevinosti koja je u meni. Dokreći bezakonje zlotvora, pravedno učvrsti, pravedni Bože koji proničeš srca i bubrege. Gospodine Bože moj, tebi se utječem. Meni je štit Bog koji spasava čestita srca. Bog je pravedan sudac, On po vas da prijeti. Gospodine Bože moj, tebi se utječem. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Riječi Tvoje, Gospodine, duh svoj život, Ti imaš riječi života vječnoga. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme neki iz naroda, čuvši Isusove riječi, govorahu: ovo je uistinu prorok. Drugi govorahu: ovo je Krist. A bilo ih je i koji pitahu: pa zar Krist dolazi iz Galileje? Ne kaže li pismo da Krist dolazi iz potomstva Davidova
i to iz Betlehema, mjesta gdje bijaše David. Tako je u narodu nastala podvojenost zbog njega. Neki ga čak htjedoše uhvatiti, ali nitko ne stavi na nju ruke. Dođuše dakle stražari glavarima, svećeničkim i farizejima, a ovi im rekoše: zašto ga dovedoste? Stražari odgovore: nikada nitko nije ovako govorio. Ma to će im farizej: zar ste se i vi dali zavesti? Da je li itko od glavara ili farizeja povjerovao u njega? Ali ta sjedina koja ne pozna zakona, to je prokleto. Kaže im Nikodem, onaj koji ono prije dođe Isusu, a bijaše jedan od njih: zar naš zakon sudi čovjeku ako ga prije ne sasluša i ne sazna što čini? Odgovoriše mu: da nisi i ti iz Galileje? Istraži pa ćeš vidjeti da iz Galileje ne ustaje prorok. I otiđoše svaki svojoj kući. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Slava tebi, Kriste Bože. Kralju slave vječite. Braćo i sestre, možda nas je evanđelje nekoliko zbunilo. Kako otkrivamo, u evanđelju ne čujemo samo Isusove izričite riječi ili samo izričit opis njegovih dijela. Već to je važno da znamo. Već evanđelje opisuje i reakcije ili mišljenja ljudi, ili njihove stavove, ili stavove različitih grupa i zajednica. Ljudi, kao i mase ljudi, jednostavno su podijeljeni, razdvojeni ili čak u međusobnoj svađi. Zaboravljamo zbog čega dolazi do toga. Zbog posljedica grijeha, odnosno zloduha, dijabola, džavla. Dijabalo, grčki znamo, znači upravo to da je njegova suštinska zadaća da nas stalno razdvaja. Evo odmah da kažemo, Uskrs je u tome tako važan, jer samo on nam omogućuje da u sebi živimo jedinstvo i u zajednicama. Ali o tome još kasnije. Dakle, zloduh nikako ne želi da slušamo Krista Gospodina, kamoli da shvaćamo njegov nauk, njegove poruke. Tako smo često mi sami u sebi razdvojeni, podijeljeni. Ali i zbog samoga istočnoga grijeha, o kome u naše vrijeme sve premalo razmišljamo, odnosno smo ga potpuno odstranili. Nije prisutan u našoj pedagogiji, u našoj civilizaciji, u našoj komunikaciji. Upravo zato je i čovječanstvo tako razdvojeno. Pomislite i danas. Ubijamo toliko ljudi na različite načine, od toliko abortusa, preko tolikih ratova, tolikih izbjeglica, tolike trgovine s ljudima. Ali za sve to se uopće ne plašimo. Plašimo se samo smrti od virusa. Da li se pitamo kako to da mediji danas ne izvještavaju nas o tolikim drugim smrtima i problemima? Zbog čega čovječanstvo pati? Koliko puta na dan čujemo koliko je njih zaraženih, koliko umrlih? Ali, nažalost, mi svi
tako postupamo. Tako rado slušamo neistinite priče i predrasude o drugima, a tako nas odmah zaboli ako netko samo nije dovoljno izrazio pohvalu meni. U nama je žeč po lijepom i dobrom, a činimo i toliko nelijepih i ružnih stvari. Koliko je samo psovki među nama. Šta bi bilo ako bi Bog ozbiljno shvatio svako proklinjanje i kada proklinjamo druge, psovku? Toliko si mi svi želimo slobode, ali koliko nas je uvijek zavisnih od alkohola, droge, TV-a, interneta i javnog mišljenja. U širem društvu pojavljaju se osobe, glasnici, koji u prošlost tumače na svoj način i stvaraju toliko zla u društvu. Drugi koji šire predrasude prema drugima, prema manjinama, prema drugim narodima. Da niti ne spominjamo što sve pojedinci govore o vjeri, o crkvi, o moralu. Potresla me je povijest svećenika iz Njemačke, vrlo dobrog svećenika, koji je poslije 30 godina zauzetog župskog pastoralnog rada otišao u samostan, napisavši knjigu Amen, dosta, ne mogu više. Piše kako ga jedna gospođa nagovara da stavi misu tada, jer onda mora na šetnju sa psom, i toliko takvih razloga. Nije moguće svima ugoditi. I koliko više, kaže, je pomogao ljudima, toliko manje je bilo vjere. Još više drugi primjer. Idealan svećenik je živio na granici među narodima. Prije, za vrijeme i poslije Drugog svjetskog rata, morao je kroz 5 potpuno različitih političkih sistema. Živio je dosljedno, tolikima pomogao, ali kada je došla sloboda poslije Drugog svjetskog rata, ubili su ga upravo oni kojima je najviše pomogao. Braćo i sestre, i mi vjernici rado zaboravljamo u kakvom svijetu živimo. Premalo životno promišljamo svu povijest naše vjere. Tako radi minimiziramo poruke Svetoga pisma i crkve. Često ne ispovjedamo vjeru i iz osobnog, svestranog uvjerenja i razumskog utemeljenog, jer nismo dovoljno čitali, ne poznajemo povijesti. Nose nas emocije, nosi nas oni, kako reče ovih dana Isus, koji traže svoju slavu, koji traže svoj ego. Ovo vrijeme, osobito od 5. korizmene nedelje ili gluhe nedelje, služi upravo tome da se osobno, svjesno, slobodno, sa čitavim svojim bićem, svestrano odlučujemo za Krista. Evo zašto se uvijek u svim procesijama na početku te procesije nosi podignut križ. Svi koji idemo u toj procesiji trebali bismo znati: ja nisam slučajno u toj procesiji, to je moj životni odabir, odluka. Samo u Kristu našao sam jedino rješenje. Evo zato pozivam da ove godine, iako crkva daje u tome slobodu, mi svi u našim kućama zakrijemo svoj križ, te ga na Veliki petak u
obiteljskoj proslavi svečano i otkrivamo. Taj obred poziva nas na dvoje. Prvo, govori nam da se je Isus samo tada svjesno predao u ruke kada je to bila očeva i njegova volja. Oče, došao je moj čas. On ide dakle i u smrt potpuno slobodno, svjesno. On je i u umiranju gospodar sebe, svoje volje, svoje opredjeljenosti. Ove godine trebamo o tome više razmišljati. Drugo, braćo i sestre, činjenica da čovjek ubija Boga tako je grozno da bi morali svi, baš svi i čitav kosmos ušutjeti. Zato naše crkve u to vrijeme nisu tako bogato okićene i ne bi trebali svirati orgulje. I mi ćemo pokušati koliko je najviše moguće živjeti u velikoj sabranosti. A znamo dobro da na Veliki petak, subotu i zvona ne zvone po našim crkvama iz tih razloga. Da zaključimo, svi mi trebamo u ovo vrijeme otkriti da je smrt ipak smrt. O njoj kako da se ne usudimo više govoriti. Treba ponovno otkriti da je plač, plač. Da je izdaja, izdaja. Jer u današnjem društvenom životu sve to se relativizira. Treba otkriti da je grijeh, grijeh. Suvremena civilizacija za ove činjenice nekako gluha ili ih je gurnula pod tepih. Mi znamo kako je danas, oprostit ćete mi, značajno samo da naša usta sa sjajnim zubima uvijek su u osmijehu. Nemojmo se predajati takvim suvremenim načinima života. Sačuvajmo dostojanstvo, autentičnost. Isus nas poziva da živimo dostojanstvo i mirno svoju životnu zadaću. Svaka zajednica i svaki narod ima samo toliko budućnosti koliko ima uspravnih ličnosti, to jest pojedinaca koji su se svjesno odlučili da nasljeduju Krista, koliko ima dakle dosljednih osoba u kretanju za istinom i slobodnih u služenju Bogu i ljudima. Amen. Evo zato se, braćo i sestre, sada velikom unutarnjom snagom pomolimo Bogu. Pomolimo se nebeskom Otcu da otkloni od nas sumnje i nedoumice oko Isusa Spasitelja i Otkupitelja. Oslobodi nas, Oče, napasti da sumnjamo u Isusa, jer On izgovara riječi od kojih se zauvijek živi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daruj našim svjetovnim poglavarima evanđelske mudrosti i odlučnosti u zauzimanju za pojedince i svu povjerenu im zajednicu, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ukloni svojim duhom, Oče, sva spletkarenja protiv ljudi, osobito kad oni rade za opće dobro, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Uresi nas, Oče, Isusovom blagošću, koja je moćnija od sila ovoga svijeta, da i mi tako svjedočimo o neprolaznim vrednotama, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Uspostavi, Oče, svoju pravdu na našem svijetu, da nestane bezakonje, a zavlada ljudskim srcima Tvoj Sin, Isus Krist, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Kriste, Ti si svoju majku proglasio blaženom
jer je slušala tvoju riječ i opsluživala je. Po njezinu zagovoru, probudi i učvrsti u svim našim obiteljima i crkvenim zajednicama spremnost da s obnovljenim zanosom prihvatimo smjernice sinode kao siguran put služenja i življenja tvoje riječi, molimo te. Gospodine, usliši nas. U kratkoj sabranosti posebno se danas molimo jedni za druge unutar naše nadbiskupije, da bi svatko od nas svjesno, hrabro nasljedovao Krista u našoj svetoj katoličkoj crkvi. Uputili smo ti svoje molitve, dobri Oče, jer mi ne možemo bez tebe pravo misliti ni raditi. Usliši nas i promijeni lice zemlje na dobro. To te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Hrusto izgradnim djeli, tu zna razveseli, bolesna pohodi, makar buntovna, snažno privuci k sebi po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. More srcem. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si nama na spasenje odredio ovo korizmeno vrijeme, da se obnovimo u čistoći srca, oslobodimo od sebičnosti, te u ovom prolaznom svijetu postignemo neprolazno spasenje. Istoga, sa svima svetima i anđelima hvalimo te i slavimo. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra, gloria tua, hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine.
Djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okuplja svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove, koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh, i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalješ, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalješ moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude, na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobimo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i tvojim slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Stanislavom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvoja milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre,
i sve koji u Tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi, po Kristu našem gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Da bismo mogli ovih dana otkriti da samo vršenje očeve volje čovjeka napravlja slobodnim, krotkim, mirnim. Recimo dakle, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir gospodni bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Agnus Dei. Vitalis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei. Vitalis peccata mundi. Miserere nobis, Agnus Dei, vitalis peccata mundi, dona nobis pacem. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Otkupljeni smo dragocijenom krvlju Krista, nevinoga i neokaljanoga jaganca. Na Isusov se spomen sam, u duši budi dragi plan, al vrh milina maje svim, u milom duštvu kad si s njim. Što nježnije da zapjevaš, što ljubije da poslušaš, ili što ga draže promatraš.
Jesus, oh.